koji naravno potpune u kaosu kao većina toga s čime upravlja Andrej Plenković i njegova ekipa. Da budem jasan, mi uopće ne znamo koja točno zemljišta jesu u vlasništvu Republike Hrvatske i sada ćemo kroz instituciju zastupničkog pitanja i u razgovorima sa pročelnicima jedinica lokalne samouprave dobiti baš točne podatke. Znamo da je država od 1. siječnja ove godine prebacila upravljanje zemljištima baš na jedinice lokalne samouprave, zato jer oni sami nisu znali što bi s time. I sad imate situaciju gdje 50.000 ljudi nam bježi iz Hrvatske od Andreja Plenkovića svake godine. Dakle, 50.000 ljudi bježi iz Hrvatske radi duboke korupcije, truleži močvare koju Andrej Plenković je stvorio ovdje ambijenta u Hrvatskoj. A imamo nedostatak nekretnina, ogromne skupe cijene stanova koje si mladi ne mogu priuštiti. Država, kao što sam rekao, obiluje nekretninama, ali s njima ne zna upravljati. Pa onda neka barem zna šira javnost s koliko točno stanova upravlja država i nekretnina i neka šira javnost zna što će MOST napraviti kada preuzme odgovornost za vođenje Hrvatske. Dakle, stanova i poslovnih prostora imamo više od 11.000 uređenih, i ti stanovi su raspoređeni na 139 lokacija, a prostorno su veliki, na više od 325.000 kvadrata. To su, napominjem, izgrađene nekretnine.